problemi mnogih tvrtki, ili su im zatvorene tvornice, ili imaju problema s bankama, ne mogu izvoziti na tržišta. Što zapravo možete im dodatno ponuditi, osim evo, ovih natječaja koje ste rekli, oni očekuju još i veću pomoć? Dakle, hrvatski izvoznici danas dijele sudbinu svih izvoznika u Europi, znači svih pravnih subjekata u Europi koji su na bilo koji način svojim poslovanjem, vlasničkim odnosima bili vezani uz Rusku federaciju i upravo zbog toga naš razgovor danas biti će usmjeren u smjeru kako i na koji način olakšati tu poziciju. U nešto lakšoj situaciji su sigurno oni koji imaju diversificirane portfelje, odnosno diversificirani izvoz i čiji posao, odnosno čije funkcioniranje nije u najvećoj mjeri vezano uz Rusku federaciju. Moramo imati na umu činjenicu da zapravo nemamo prevelik broj subjekata u Hrvatskoj koji su dominantno izloženi poslovanju tamo. Jedini način, odnosno jedini smjer kako i na koji način doskočiti toj situaciji je širenje tržišta na druge europske zemlje. A kako i na koji način vlada može pomoći u tom svemu je prije svega utjecajem da njihova konkurentnost bude veća. Mi držimo da su natječaje koje smo pripremali proteklih godina i ove godine mogu to omogućiti. Tu prije svega mislimo na povećanje njihove konkurentnosti kroz izravno povećanje energetske učinkovitosti, dakle smanjenje troškova proizvodnje. Zbog toga sam ovdje danas i najavio natječaj od 1.900.000.000 kuna koji bi trebao biti otvoren krajem drugog kvartala ove godine. S druge strane, neki od naših izvoznika uslijed pada poslovanja u Ruskoj federaciji bilježe i probleme s likvidnošću. Upravo zato u narednom razdoblju ćemo otvoriti mogućnost pomoći, odnosno otvoriti mogućnost asistencije Hrvatske banke za obnovu i razvoj. Riječ je u pravilu dobrim firmama, uspješnim firmama koje su ove probleme zapali uslijed doista egzogenih čimbenika na koje se nije moglo utjecati. Gospodarstvo 2022. godine, kao i 2021. pokazati žilavost koja nam je otvorila i vrata konvergenciji prema prosjeku Europske unije. Kao što znate, Hrvatska je prošlu godinu zabilježila jedan od najvećih gospodarskih rasta, odnosno jedan od najvećih stopa gospodarskog rasta u Europskoj uniji. Drugo po redu, vjerujemo da i ova godina može biti ista takva, da doživimo rast koji je prosječno veći od prosjeka Europske unije. To je dakle naš cilj. Vjerujem da upravo uz pomoć dobrih izvoznika, rast izvoza prošle godine ukazuje na to da je naš izvozni sektor sve bolji, sve snažniji, da to možemo učiniti.